Medo i Josica. Padala je kiša cijeli dan, a maleni Medo je želio izaći van. Obukao je svoje čizmice i kabanicu i spreman je bio. Svoje veselje on nije krio. Veselo je provodio vrijeme vani na kiši, a onda je začuo nešto i postao je tiši. Pratio je zvuk koji ga je vodio do grmića malog, a u grmiću malena osica je bila. Ručicama je svoju glavicu skrila. Medo ju je upitao: zašto si tužna ti? Osica mu je rekla da kišu baš ne voli, pa ga za pomoć moli da ju vrati mami koju jako voli. Medo je uzeo osicu u ručicu i sakrio ju od kiše i vratio ju kući gdje sve na njenu mamu miriše. Medo i osica zajedno provode vrijeme. Rješavaju skupa razne probleme. Imaju zajedničke teme i jedan za drugoga su tu kada im dobro ili loše krene.